Doviđenja, zlatna školo. Buđenje, pospanci! Au! Moja krila! Dobro vam jutro, djeco! Ovo je prava noćna mora! Ne smijem plakati. Sačuvaj svoje suze, slatka! Najgore tek dolazi! Reina me ne može vidjeti, moram je iznenaditi. Ljepljivi led! Što se događa? Izgleda da je Reina usisala sve naše moći. Želite reći da nam krila ne rade? Tako je, beskorisna su. Znači da ne možemo letjeti? Ne možemo ni letjeti. To je bila greška, Miki! Jesi li mi ovo planirala učiniti? Ljepljivi let! Prestanite! U pomoć, molim vas, brzo pomozite mi, gušim se! U pomoć, molim vas! Prestanite! Pustite! Prestanite! Da prestanem! Što bi trebala učiniti? Bez naših moći potpuno smo bezopasne pred njom. Da li bi radije da učinim ovo u njih? Led cvijeća! U pomoć! Ne! U pomoć! Nije nam samo oduzela moći, već ih i koristi protiv nas. A ti, slatka, što si ti htjela učiniti? Možda nešto poput ovog, a? Led zvuka! Proizvodi zvuk neizdrživ je. Više nemate svoje moći, a još je gore to što nemate više ni nade, a sada nemate ni prilike da pobjegnete! A sada vam je preostala samo jedna mogućnost, dajte mi ključ! Dajte mi ključ i dopustit ću vam da se vratite domovima! Ili želite biti uništeni dok vam silom budem oduzimala ključ? Što da radim? Ako vratim ključ, Reina će pretvoriti sve zemljane u robove. Ako ga sačuvam, ubit će mene i moje prijatelje. Dakle, Arkane, što ćete odlučiti? Ne mogu narediti Rav da joj preda ključeve. Kao ni tražiti od svih njih da se žrtvuju. Čekaj malo. Čujem li ja to misli profesora Arkana? Ako je uspijem zadržati, možda bih mogao smisliti izlaz iz ovoga. Da, bila sam u pravu. To su Arkanove misli. Pitam se čuje li on mene. To je možda jedina moć koju imam. Profesore, to sam ja, Rav. Ako me čujete, recite Reini ovo. Treba malo vremena kako bih razmislio o ovom teškom izboru. Trebam vremena kako bih razmislio o ovom. Upalilo je! Još uvijek imam telepatske moći, a nisam uopće trebala aktivirati svoju moć leta misli. Kako je to moguće? Nemate vremena za razmišljanje, Arkane. Vrijeme je za odluku! Odlično, Rav. Tvoja je anđeoska priroda iznimno snažna, zato što se razvila iz tvoje ljudske prirode. Dobro zapamti ovo. Moći stečene strašću i napornim radom daleko su vrijednije od onih koji su poklonjene rođenje. Dakle, što mogu učiniti, profesore? Osloboditi život u sebi. Visoke će te sfere štititi. Da oslobodim život u sebi. Da oslobodim sav život u sebi.
Moj život. Šta se to događa? Raf! Odlično, Raf. Pronašla si svoju kromatsku osnovu. Nebesko-plavo. To je boja neba i boja 7 mora. Misliš da me možeš zastrašiti ovim? Kako je to uspjela? Poput zvijezde je. Ne poput zvijezde. Ona je zvijezda. Anđeoska zvijezda. Koja isijava čistu anđeosku svjetlost. Majko! Dobro jutro, Raf. Što, svi ste ovdje? Spavala si puno 3 dana. 3 dana? Naša se zvijezda umorila. Zvijezda? A Reina? Reina više nije problem. Visoke sfere i niske sfere poslale su je natrag u čistilište, ali ovoga puta nije vezana okovima. Umjesto toga zarobljena je u crnoj sferi. K vragu, možda ste ovog puta i pobjedili, ali ja ću se vratiti. Čujete li me? Vratit ću se! Reina za sada ne predstavlja opasnost, ali ipak uvijek moramo biti na oprezu. A portreti? Slomio sam leđa dok sam ih prenio. Ja sam vrag, neradnik. Portreti su vraćeni na mjesto. Svaka je slika propisno obješena, a vrata koja vode u odaju portreta su opet zatvorena i zaključena. Za otvaranje neće biti dovoljno prisustvo jednog anđela i vraga. Zahvaljujući vama, uveli smo dodatne mjere sigurnosti. Visoke i niske sfere promijenili su postupak pristupa odaji portreta. Sada su za to potrebna najmanje 2 anđela i 2 vraga. Lozinka za otvaranje vrata mijenja se iz dana u dan. Bojim se da sam se malo izgubila. A zemljani? Kako su oni? Pogledaj sama. Eno ih tamo. Ne sjećaju se ničeg iz vremena kad su bili pod utjecajem Reine. Vratili su se svojim uobičajenim ljudskim problemima, ali sad su barem slobodni. A sve to zbog tebe. Borili smo se zajedno, svi mi. Ne bih uspjela pobijediti Reinu da nije bilo žrtve mog oca. Malaki je umro pokušavajući te osloboditi. Da, upravu ste. Nisam ga upoznala. Imaj hrabrosti. Vidjet ćeš ga jednog dana. A sada imaš 2 razloga za slavlje. Zašto 2? Razlog prvom slavlju je taj što su svi tvoji prijatelji diplomirali na 1. stupnju. Sljedeće godine ste na novoj razini, a to će vas odvesti na dobar put da osvojite sjajnu aureolu. Ili sjajne rogove. To su simboli anđela i vragova čuvara. Pred svima vama nalazi se dugačak put i mnogo učenja, ali prva je godina sada za vama. Ja sam izuzetno ponosan na vas. A drugi razlog za slavlje je tradicija, poznata kao ljetni odmor od sada. Raf! Kamo ćeš otići? Idem kući. Nisi čuo da su praznici? Pješačit ćeš do Anđelgrada? Ovdje sam se prvi put pojavila na zemlji. Nisam ja kriva što je to bilo nasred pločnika. Odavde će me prenijeti do Anđelgrada. Sjećam se kad se prvi put pojavila. Jedan te kamion gotovo pregasio. A prošla sam još gore od toga.
Susrela sam tebe. Mislila si otići bez da se oprostimo? Bojala sam se da će mi biti teško. I ja sam osjećao isti strah. Dobro je da se malo razdvojimo. Što ti zoveš dobro, ja zovem loše. Ali znaš što je smiješno? Napokon sam se navikao na tebe. Znaš, osjetila sam je. A, osjetila koga? Svoju majku. Svoju majku? Ali to nije moguće. Ne znam. Ali znam da je to bila ona. I uvjerena sam da je živa. Negdje. Kad bolje razmislim, ovo je bila teška godina za sve. Samo se odmori i vrati u formu. Jer sam za sljedeću godinu pripremio lekcije koje nikad nećeš zaboraviti. Nemoj se zavaravati. Lijepo se provedi. Ti također. Vidimo se. Vidimo se. Uspjela je stupiti u kontakt sa svojom kćerkom. Raf ostaje presnažan Anđiju. Mjesto na kojem čuvamo njenu majku u stanju vječnog sna nam neće još dugo ostati skriveno. Moramo pronaći novi način kako da je se riješimo. Raf nikada ne smije pronaći svoju majku.